Program 16. kupa Dobrovoljnog vatrogasnog društva Bijela Gorica počeo je otvorenjem natjecanja. Uslijedilo je natjecanje za djecu, potom su najmlađi povlačili uže, a zatim je proglašen pobjednik. U kategoriji djece od 6 do 12 godina imali smo gotovo 20 ekipa, odnosno ako se ne varam 19 ekipa sudjelovalo, što dječaka, što djevojčica, što je zaista iznad svih očekivanja, posebice evo u ovoj 2022. godini, 3 godine nakon što smo etoga morali uslijed pandemije prekinuti i vatrogasnu sezonu i natjecateljsku sezonu u tom kontekstu, tako da zaista moramo biti zadovoljni. Nastavili smo ustrajno sa tom tradicijom. 16. kup DVD-a Bijela Gorica. Epidemija je pokazala zube i na 2 godine poigrala se i kulturno-umjetničkim društvima i udrugama, pa tako i dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Ali vatrogasci još uvijek opstaju, drže se i broje mlade članove. Nas korona svakako nije pitala da li smo spremni ili nismo spremni. U pravilu mi smo uvijek spremni, prije svega naravno spašavati ljudske živote, imovinu, pomagati potrebitima, tako da mi bez obzira što nismo održavali vatrogasna natjecanja, uvježbavali smo se i sa našim pomlatkom, naravno nastojali očuvati tu našu tradiciju u našim selima i okupljati naše najmlađe koji u stvari jesu budućnost i hrvatskog vatrogastva i općenito svih društvenih aktivnosti, posebice u ruralnim područjima. Naravno, dijelom 16. kupa DVD-a Bijela Gorica bilo je i natjecanje za odrasle. Inače, zapovjednik Dragutin Vidmar ovog puta sudio je vatrogasne vježbe kod DVD-a Bijela Gorica. Sada se izvodi vježba, znači 3A, znači imamo vodnu cijevnu grupu, navalnu grupu, znači imamo spajanje usisnih voda koje se vrši, to kontroliramo sa sucem 3, ima vodna i navalna grupa gdje ima kontrolira sudac 1 i vodnu grupu kontrolira sudac 2. Kad smo stigli, već su nastupile 3 ekipe. Kiša ih je nakratko omela, a kad se razvedrilo, vježbe su nastavljene. Lica su bila ozbiljna, pa i ono suca koji je pazio na svaki ventil i sličan detalj. Moramo biti ozbiljni, jer pak je i natjecanje ozbiljnije, tako. Sve svoje doprinosi tome. Vatrogasci će uskoro ono što znaju imati priliku pokazati na olimpijadi u Celju. Hrvatska po pitanju vatrogastva pokazuje da ima dobre ljude, koji usto što uspješno gase požare, postižu odlične rezultate na natjecanjima.